Assalamu alaikum. Prvo, hajde vidimo šta to znači biti musliman. U prijevodu na naš jezik, musliman znači onaj koji se pokorio ili onaj koji se predao. Kome? Pa naravno Bogu. Znate, ima ljudi koji kažu ja sam musliman, a uopšte ne znaju šta dolazi s tim. To je isto kada ja dođem i kažem ja sam jedan od pametnijih među ljudima, a svojim djelima pokažem da je letva pametnija od mene. Zašto letva? Pa zato što letva non stop šuti, a ja svojim djelima i riječima pokazujem da sam gori od nje. Uslov da se bude musliman su riječi la ilahe illallah. Znači da potvrdiš da nema Boga osim Allaha. Naravno ne može se ostati samo na tim riječima. Da vidimo šta nam kaže uvaženi Abdurrahman Kuduzović. Kaže sljedeće. Da bi riječi la ilahe illallah bile ispravne i primljene, čovjek mora ispuniti sljedećih 8 uslova. Prvo, da zna šta te riječi znači. Drugo, da u njih bude uvjeren. Treće, da prihvati sve što one iziskuju. Četvrto, da se povinuje svemu što iz njih proizlazi. Peto, da ih izgovara s istinoljubivošću. Šesto, da bude u tome iskren. Sedmo, da voli te riječi i sve što iz njih proističe. I osmo, da ne vjeruje u lažna božanstva koja ljudi obožavaju mimo Allaha. Pa kaže dalje, ukoliko čovjek ne ostvari bilo koji od ovih 8 uslova, on nije musliman. Ajde malo da se zadržimo na ovom trećem uslovu. Da prihvati sve što one iziskuju. A nekih ljudi kažu, ja vjerujem u Allaha, vjerujem da je on Bog, ali kaže kako ću vjerovati u nevidljivi svijet, ili kako ću vjerovati da je po čovjeku došlo nešto, kako ću vjerovati, ne vjerujem da su to poslanici bili, jeli. Sad se malo vraćamo na mektebske dane. U mektebu smo naučili 6 imanskih šarta. Prvo, ja vjerujem u Allaha. Drugo, u njegove meleke. Treće, u njegove knjige. Četvrto, u njegove poslanike. Peto, u sudnji dan. I šesto, da sve što se događa i biva, događa se Božjom voljom i Božjim određenjem. Znači, da bi prihvatili sve što ove riječi iziskuju, moramo vjerovati u svih tih 6 stvari. Ne možeš reći ja vjerujem u Allaha, vjerujem da je on Bog, a ne vjerujem u nevidljivi svijet. Kad ti je on poslao po poslaniku, u kojeg moraš vjerovati također, da postoji i džin, i šeitan, i melek, i da su to svjetovi poput nas. Na kraju da sumiramo, čovjek nije musliman ako samo ostane pri riječima la ilahe illallah. Kao što kaže uvaženi profesor, te riječi će se odbaciti ukoliko se ne ispuni jedan od onih 8 uslova. Pa ne znam, možda je ovako da budemo pravi istinski muslimani, a ne samo muslimani na riječima. Do sljedećeg puta. Assalamu alaikum. وتصفو الحياة بنور